Jadne majke po šumama lete, svaka pita, gdje je naše dijete? Kažite nam, naše čeri mile, jesu li vas ustaše mučile ili žive u jamu bacile? Isto tako kao što je Maček 41. godine predao Hrvatsku Paveliću, tako se dogodilo i ove godine da Račan preda Hrvatsku Tuđmanu. Srpski narod je glasao za Savez komunista jer nije imao druge alternative i drugoga izbora, nadajući se da će on štititi i braniti njegove interese. Međutim, to se nije desilo, oni su izdali nas. Ja sam dužan na ovome skupu da vam kažem u kratkim crtama da je predsjedništvo održalo svoju sjednicu i donijelo odluku da se ide na referendum i da se priključimo našoj braći iz Knina. Ja danas ovdje proglašavam među nama svima da ćemo obnoviti manastir Komogovinu. Kao što ćemo i obnoviti ovu crkvu ovdje Svetog Preobraženja.